Imamo više replika, prva je poštovane zastupnice Vidović Krišto, izvolite. Hvala lijepa. Nadležnost pravobraniteljstva je poticanje na poštivanje međunarodnih i europskih standarda. Kao što znamo, civilizacijsko i europsko dostignuće je poštivanje žrtve i osuda totalitarizma i totalitarnih zločina. U Hrvatskoj pak pravobraniteljstvo šuti na činjenicu da Hrvatska televizija angažira na izradu dokumentarca izvjesnog Hrvoja Klasića, a taj Klasić je napisao knjigu hvalospjeva o Miki Špiljku kojeg je sud u Münchenu okarakterizirao kao naručitelja ubojstva Stjepana Đurekovića kojeg je vama poznata organizacija UDBA ubila na posebno zvjerski način razbijajući mu glavu sjekirom. Gospodine Ćeliću, treba li po vama pravobraniteljstvo upozoriti Hrvatsku radioteleviziju da ne smije angažirati osobe koje slave totalitarni zločin? Poštovani zastupnik Ćelić. Hvala. Poštovana kolegice Vidović Krišto, govorio sam o zločinu iz mržnje, isto tako svaki je zločin zločin, bilo da se radi o pobjedničkoj ili o poraženoj vojsci. Žalosti me činjenica kada određeni pojedinci relativiziraju određene zločine. O ulozi pučke pravobraniteljice i njezinim kompetencijama, ona kao neovisna institucija neka sama prosudi što treba činiti, a mi ćemo na godišnjim izvješćima onda komentirati i davati određene prijedloge i kritike.